Nezadovoljstvo radom vlade iskazali su i u listi za Rijeku. Stavljanje sa strane projekata poput autoceste Rijeka-Žuta Lokva, nizinske pruge ili preseljenje nacionalne središnjice za kontrolu pomorskog prometa iz Rijeke u Split nove su pljuske državnog vrha ovome kraju. Kada je Rijeka u pitanju, nova vlada za koju se činilo da bi mogla biti naklonjena ovom kraju nije donijela promjene. Svakoga dana iz Zagreba novi šamar. Slikovito su se izrazili u listi za Rijeku. Prvi šamar koji Rijeka dobiva nije toliko značajan, ali je prilično nekako simboličan, a to je uredba vlade kojom nacionalna središnjica za kontrolu pomorskog prometa seli svoje sjedište iz Rijeke u Split. Drugi šamar Rijeka dobiva kad već najavljena skora gradnja autoceste Rijeka-Žuta Lokva pada u vodu. Treći šamar Rijeka je dobila i najavom projekta Zagreb na Savi koji predviđa gradnju novih vladinih zgrada u Zagrebu, čime se potvrđuje da vlada ne namjerava provesti decentralizaciju i regionalizaciju države, a kao što je obećavala. To nam govori i u prilog tome da vlada, odnosno sadašnja vlast, ne planira dekoncentrirati ministarstva, ne planira dekoncentrirati vladine agencije i urede. Mi vidimo zapravo da mi kao regija ili županija apsolutno nemamo vlast na svojim terenom. Znači, ministarstvo odlučuju gdje će biti LNG, gdje će biti toplana, gdje će biti rafinerija, gdje će biti luka, tako da praktično bez odluka sa nižeg nivoa, što bi naveo kao grad ili županiju, mogu raditi šta hoće. Riječka politička scena šuti i štiti interese vladajuće stranke, a ne županije. Mnogobrojna takozvana riječka kadrovska ekipa ministara, pomoćnika ministara, saborskih zastupnika, niti jednu jedinu riječ od njih nismo mogli čuti da sve ove, da tako kažemo, omalovažavajuće poteze vlade prema Rijeci nismo čuli od njih ni jednu jedinu riječ. Stoga je za njih Milanovićeva vlada veliko razočaranje.